sanitatu rade punom parom. Nakon projekta place u Gružu, obnavljanja ribarnice i pripreme projektne dokumentacije za placu u Mokošici, na red je došao Lapad koji će u skoroj budućnosti dobiti društveni centar. Radi se objektu na 6 etaža, 2 etaže su podzemne, to su podzemne garaže koje će biti na raspolaganju građanima, 4 nadzemne etaže. Prva etaža je zapravo tržnica sa ostalim trgovačkim sadržajima. Cijeli prvi kat ovog objekta bit će namijenjen isključivo mladima, umirovljenicima, djeci. Ovo su sve projekte o kojima sam ja razmišljao kao direktor sanitata, a nastavio ih gospodin Kunica i to nastavio jako dobro i uspješno raditi svoj posao. Ja smatram da sve gradske tvrtke moraju raditi u interesu naših građana. Dujmović je najavio i sportsko-rekreacijski centar Babin Kuk. Ovaj projekt je već ranije pripremljen, projektna dokumentacija spremna, novac je bio osiguran u proračunu, nažalost, kao što znamo, proračun je srušen. Centar će sadržavati od igrališta za malu djecu do sportskog treninga za odrasle, igrališta, trga, nogometnog igrališta, vježbališta za mlade itd. Dakle, jedno kompletno moderno igralište. Vrijednost projekta je oko 200.000 kuna.